Ja sam po drugi put ovdje i kao Hrvat svjestan sam da se nalazim na svetom mjestu za albanski narod. Mi smo svjesni i sigurni da se nalazimo na mjestu, kada bi to gledali na hrvatski način, to bi za nas bilo mjesto gdje je Franjo Tuđman. Znači, što je za Hrvate Franjo Tuđman, to je za Albance Adem Jašari. Kao što vi imate u hrvatskom narodu prijatelje, tako Hrvati i Albanci su povezani jer imamo istog neprijatelja. A to su oni koji su počinili ovaj zločin, pobili ovu obitelj i trebaju da odgovaraju za ovo što su ovdje napravili. A ne da se mijenja uloga žrtve i agresora. Agresor na albanski narod na Kosovu bili su oni koji su došli iz Srbije i koji nisu htjeli slobodu. A Adem Jašari sa svojom obitelji je stvarao slobodu. Na to budite ponosni.